Aneli Ahmić na STUB u Serejam Mea. Poznata starleta dotakla dno sa Janjušem Neve što se brani od optužbi u središtu, pažnje, elite, je biranje osobe koje, prema ocenama učesnika, pokazala najviše izdajničkih postupaka unutar imičinarijuma u Šimanovcima. Milena Kačavenda je nastavila svoje izlaganje kako bi izrazila svoje mišljenje i stavove u vezi sa izborom osobe koje, prema njoj, najviše izdala poverenje ili princip zajedništva u okviru ovog reality programa. Ova dinamična situacija dodatno je pojačala tenzije unutar kuće, a Milenino izlaganje predstavlja jedan od ključnih trenutaka u aktuelnom procesu donošenja odluka unutar elita, realitija. Najvažniji trenutak je bio kada je Milena Kačavenda optužila Aneli Ahmić da je najveći izdajica, i da je izdala njihovo prijateljstvo. Aneli je mene izdala rekla je Milena, dok se Aneli branila. Inače, zanimljivo je da su mnogi birali Aneli kao najvećeg izdajnika te stavljali na stup srama. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.